Ako ste ikad posjetili Plitvice, ili samo sanjali o tome, vjerovatno se pitate kakav je stvarni zakulisni svijet ovog prekrasnog nacionalnog parka. Na kraju ću ti pokazati kako je jedna misteriozna smrt u Plitvicama ostala nerešena do danas. Ja sam vaš domaćin, i danas ćemo zajedno istražiti tajnu smrti u Plitvicama. Plitvice, sa svojim kristalno čistim jezerima i bujnim šumama, privlače milijune posjetilaca svake godine. Međutim, iza ove idilične slike krije se mračna tajna. Jedna smrt, koja je izazvala veliko iznenađenje i zaprepaštenje među lokalnim stanovništvom i posjetiocima. Prvo, moramo shvatiti kontekst. Plitvice su veliki nacionalni park, koji se prostire na preko 200 hektara. Iako je sigurnost posjetilaca jedan od prioriteta, ipak postoje mnoga mjesta koja su teška za istraživanje. Jedno takvo mjesto je područje oko Donjih jezera, gdje je pronađeno tijelo žrtve. Ono što je zanimljivo u ovom slučaju je činjenica da je tijelo pronađeno tek nakon nekoliko dana od nestanka. Iako su vlasti uložile velike napore u istraživanju, nikad nisu pronašli nikakve tragove ili dokaze koji bi ukazivali na počinitelja ili motive. Kada se pogleda u detalje, postaje jasno da je ovo bio slučaj koji je izazvao veliko zaprepaštenje među lokalnim stanovništvom. Svi su bili u šoku, a teorije su kružile kao što su kružile priče o misterijama i ubistvima u parku. Međutim, šta se dogodilo nakon toga? Kako su vlasti reagovale na ovaj slučaj? I kakav je bio ishod? Na kraju ću ti pokazati kako je ova misteriozna smrt u Plitvicama ostala nerešena do danas, i kakva je stvarna priča iza ovog tragičnog događaja. Istraga je pokazala da je žrtva bila mlada žena, koja je došla u Plitvice sa svojim partnerom. Oni su planirali provesti dan u parku, ali kada se žena nije vratila u kamp, partner ju je počeo tražiti. Međutim, tek nakon nekoliko dana, tijelo žene je pronađeno u jednom od jezera. Ono što je zanimljivo u ovom slučaju je činjenica da su vlasti pronašle neke tragove koji ukazuju na to da je žena možda bila žrtva nasilja. Međutim, nikad nisu pronašli dovoljno dokaza da bi mogli identificirati počinitelja. Kao rezultat, ova misteriozna smrt u Plitvicama ostala je nerešena do danas. Iako su vlasti uložile velike napore u istraživanju, nikad nisu pronašli nikakve tragove ili dokaze koji bi ukazivali na počinitelja ili motive. Na kraju ću ti pokazati kako je ova misteriozna smrt u Plitvicama ostala nerešena do danas, i kakva je stvarna priča iza ovog tragičnog događaja. I kao obećanje, na kraju ovog videa, ću ti pokazati detalje o jednoj još misterioznijoj smrti u Plitvicama, koja je ostala potpuno nerešena. Pretplati se za novu istinitu priču svake sedmice. Zaprati trag tame i uključi zvonče.